Nakon dvije godine, europski projekt OPGenije privodi se kraju. Na današnjoj završnoj konferenciji predstavljeni su rezultati provedbe. Početak projekta je bio 5.9.2018. godine. Potpisan je između Ulaga Zapadna Slavonija, koji je nositelj projekta, zajedno sa partnerima na projektu Lagom Posavina, Lagom Slavonska ravnica i Lagom Zeleni trokut. Vrijednost projekta je 1.489.366 kuna i 47 lipa. Najvrijedniji rezultat ovog projekta je znanje, konkretno edukacija 30 nezaposlenih osoba koje su prošle edukaciju za zanimanje agroturistički tehničar. Osim sudjelovanja u verificiranom programu obrazovanja, imali su prilike sudjelovati u edukaciji digitalni marketing i edukaciji poslovni plan za poljoprivrednike. Ivana i Valerija jedne su od polaznica edukacija i sudionica projekta koje su danas ponosno preuzele svoje diplome. Bavimo se poljoprivredom, ratarstvo, stočarstvo, uzgoj crnih svinja. Završili smo to, imali smo nešto iz stručne prakse kod kolega koji su imali svoje OPG-ove. Većina nas ima i svoje vlastite OPG-ove, to će puno doprinijeti razvoju naših poljoprivrednih gospodarstava, da što bolje znamo imati vlastiti proizvod koje ćemo predstaviti na tržištu. Dobro nam je došlo i znanje iz marketinga. Imamo OPG pčelarstvo na vlastitom imanju, zajedno sa suprugom to radimo i evo, nadamo se sa ovom školom da ćemo nekakve benefite dobiti. Škola je trajala godinu i pol dana, redovito na predavanja se išlo, nastojalo se u to kratko vremena stvarno puno toga naučiti i vlastito znanje i još to dodatno, tak da ne bavimo se samo pčelarstvom i ukrasnim biljem. Puno ideja i nama i predloženo i sve, samo to treba bilja sjesti, razraditi. Evo, nadamo se da ćemo nešto postići s tim. Projekt se provodio na području tri županije, Brodsko-posavske, Požeško-slavonske i Sisačko-moslavačke. Program se provodio na četiri lokacije, to je Nova Gradiška, Novska, Brodski Stupnik i Velika Kopanica. U Novskoj je sudjelovalo 7 polaznika, u Novoj Gradiški 9 polaznika, u Brodskom Stupniku 6 polaznika i u Velikoj Kopanici 8 polaznika. Svaka edukacija mladim ljudima, iako je ovdje bilo i osoba koje su starije životne dobi, koji naravno se bave poljoprivredom od vinogradarstva, voćarstva, povrtlarstva. Njima će to naravno dobro doći da prošire svoje djelatnosti, da ponude svoje proizvode na svojim poljoprivrednim gospodarstvima. Naravno, na temelju te potvrde certifikata njima će se to na taj način olakšati, što će doprinijeti razvoj njihovog poljoprivrednog gospodarstva. Jedna od dodatnih vrijednosti ovog europskog projekta financiranog iz Europskog socijalnog fonda je i suradnja četiri slavonske lokalne akcijske grupe. Rad na projektu, kako je ocijenjeno, svojevrsni je iskorak u edukaciji poljoprivrednika, no i dokaz da zajednički lagovi mogu provoditi i veće projekte. Mi evo kroz ovaj projekt OPGenije smo jako uspješno surađivali, što se je niz rezultata ostvareno koji su zadani kroz projekt do sada i kroz prethodne projekte koje smo provodili. Uredno surađujemo i na taj način se međusobno povezujemo. Ovaj projekt je jedna dodana vrijednost koju je LAG omogućio, a povezana je normalno i sa našim temeljnim dokumentom, a to je lokalna razvojna strategija, jer ona predviđa jačanje ljudskih kapaciteta na području LAG-a kako bi ti ljudski kapaciteti bili u budućnosti sposobni provoditi kompliciranije investicije, odnosno projekte na svojim obiteljskim poljoprivrednim gospodarstvima, što je i bio cilj ovog projekta, kako bi oni iskoristili određene potencijale koje već imaju, jer se svi bave poljoprivredom, pa da bi onda razvili dodatne djelatnosti. Sudionici projekta tako su prošli temeljitu edukaciju, od one vezane isključivo za struku, kao što su stočarstvo, bilinogojstvo, pčelarstvo, pa sve do edukacije iz poduzetništva, turizma i informatike. Nakon što su prošli teoriju, sada je na njima implementacija stečenog znanja u praksi. Većina njih i su nositelji svojih obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava, na temelju čega će se moći prijaviti na neko od mjera programa ruralnog razvoja. Evo, jedna informacija
informacije da jedna od korisnica je nedavno prije mjesec dana uspješno i aplicirala na jednoj mjeri i naravno nada se uspješnom prolasku. Na području ova četiri laga sve više obiteljskih gospodarstava koja razvijaju dopunske djelatnosti na gospodarstvima kroz neki od vidova ruralnog turizma. Potencijali još uvijek postoje, konkretno na području mog laga se nalazi Park prirode Lonjsko polje, gdje ruralni turizam nije novost, ali razloga za poboljšanje i novi razvoj sigurno ima. U sklopu projekta polaznici su imali priliku vidjeti kako stvari funkcioniraju na zapadu, pa je za njih organizirano i stručno putovanje u Južni Tirol. Ususret novim natječajima za poljoprivredu i ruralni razvoj, te onima najavljenim u idućem financijskom razdoblju Europske unije, nova znanja i iskustva, kako ističu polaznici, bit će im dodatan alat u tome da proizvodnju i plasman svojih proizvoda na obiteljskim gospodarstvima učine još profitabilnijima.